putuj i ne pričaj nikome. Živi pravu ljubavnu priču i ne pričaj nikome. Živi sretno i ne pričaj nikome. Ljudi uništavaju lijepe stvari. Nikada ne krivite ljude što su vas razočarali. Krivite sebe što očekujete previše od njih. Veze ne traju zbog dobrih vremena. Traju jer se s teškim vremenima nosilo s ljubavlju i brigom. Ako ste ikada primijetili, ljudi koji često završe sami su oni koji previše vole, previše im je stalo i previše su nježni i ljubazni. Ponekad skrivamo toliko stvari jer znamo da ljudi oko nas to neće razumjeti. Nikada se ne smijte nečijoj situaciji jer nikada ne znate hoćete li se jednoga dana naći u istoj situaciji. Ljudski um većinu svog vremena provodi stalno ponavljajući sjećanja sa željom da ih ponovo proživi. Ponekad te ljudi optužuju da si loša osoba, samo da se ne bi osjećali krivim za sve što su vam učinili. Ljubav se ne događa samo jednom. Može se dogoditi više puta dok ne sretnete odgovarajuću osobu u svom životu zbog koje se osjećate potpunim. Obje osobe u vezi ne mogu se jednako voljeti. Jedna osoba će sigurno više žrtvovati, dati više nego što će dobiti. Ako uspijete nekoga prevariti, nemojte misliti da je ta osoba budala. Shvatite da vam je vjerovala više nego što zaslužujete. Ako nekoga ignorirate, sjetite se da ga time učite živjeti bez vas. Svatko te može željeti, ali ljubav je drugačija kada te neko cijeni. Bez obzira na to koliko vam je teška prošlost, uvijek možete početi iznova danas. Nikada se ne uspoređujte s drugima, niko ne može odigrati vašu ulogu bolje od vas. Znanje će vam dati moć, ali karakter će vam dati poštovanje. Ljudi koji daju najbolje savjete, obično imaju najviše problema. Upamtite da ako nikada niste isprobali lošu jabuku, nikada ne biste cijenili dobru jabuku. Morate iskusiti život da biste razumjeli život. Ako netko nije toliko uzbuđen razgovarati s vama kao i vi, jednostavno prestanite razgovarati s tom osobom. Samo ćete se više povrijediti svakim razgovorom. Tajna dobrog i dužeg života je jesti pola, hodati dvostruko, smijati se i voljeti bez mjere. Jedini razlog zašto vas ljudi uzimaju zdravo za gotovo je taj što pretpostavljaju da ćete uvijek biti tu. Lažni prijatelji pokažu svoje pravo lice kada te više ne trebaju. Budi svjestan. Često se osjećate umorno, ne zato što ste učinili previše, već zato što ste učinili premalo onoga što je svjetlo vatre u vama. Svaki problem koji vam kuca na vrata ima nešto što će doprinijeti vašem životu. Ako pobjegnete od njega, propustit ćete priliku. Loša vijest je, ne možete natjerati ljude da vas vole, razumiju ili prihvate. Dobra vijest je, nije važno. Najbolja definicija čovjeka je
Biće koje se kreće na dvije noge i nezahvalno je. Ništa se teže ne preživljava nego saznanje da je ono što smo vjerovali obična laž. Pogrešno je pretpostaviti da su ljudi s neizmjernim bogatstvom uvijek sretni. Svako od nas u sebi nosi tugu koju je izazvao gubitak samo jedne osobe. Nikada nemoj požaliti što si dobra osoba prema pogrešnim ljudima. Vaše ponašanje govori sve o vama, a njihovo ponašanje govori dovoljno o njima. Čovjek ne mora biti glup da bi ga prevarili. Dovoljno je da bude dobar i pošten. Poslao sam ljubav, primio sam samo bol. Kad god se nađete na strani većine, vrijeme je da zastanete i razmislite. Ima tih osoba, vidiš se s njima, dođeš kući, već ti fali. Kako su ljudi glupi, čine zlo da im se zlo vrati. Gdje ti je strah, tu ti je zadatak. Čovjek od riječi, a ne od djela, je kao vrt pun korova. Prijatelj je onaj koji te poznaje takvo kakav jesi. Razumijete gdje si bio, prihvaća ono što si postao, a ipak ti nježno dopušta da rasteš. Kada nekoga volite više nego što zaslužuje, sigurno će vas povrijediti više nego što zaslužujete. Uklonite seks iz veze i otkrićete da mnogi ljudi nemaju ništa drugo za ponuditi. Nitko neće obraćati pažnju kada budeš mrtav, a najvjerovatnije ni sada ne obraća pažnju. Najbolja osveta jest veliki uspjeh.